kažem da sam ja najredovniji. Nijednom ne preskače. Eto, naravno, i nećemo preskače. Ideali sa kojima smo kretali u obranu domovine bili su upravo jedinstvo hrvatskog naroda, hrvatskog bića, građana Republike Hrvatske, snaga, prosperitet. I ako ikome smetaju te podjele, to smo mi hrvatski branitelji. I mi smo jedinstveni. Tom Bokeo! Samo idem po rješenje pa se vidimo poslije. Nama je hrvatskim braniteljima i hrvatskom društvu domovinski rat i hrvatski branitelji su temelj. Nešto oko čega se ne možemo i ne smijemo sporiti i na tim ispravnim temeljima graditi snažno, prosperitetno društvo, a povijest ostaviti povjesničarima. Užasno nam se javni diskurs zaoštrio, osjećamo veliki antagonizam prema manjinama, tu najviše vidimo antagonizam prema srpskoj nacionalnoj manjini, dakle on kad god dolaze neki izbori to se izvlači kao poseban adut iz rukava i s tim se onda kupuje biračko tijelo. Na ovim ponovljenim parlamentarnim izborima očito je SDP shvatio da je na toj retorici HDZ dobio izbore, pa su malo i oni zaoštrili svoju retoriku. Sad ni SDP više nije toliko liberalan kako bi možda trebao biti i SDP podgrijava također neke negativne odnose prema građanima srpske nacionalne manjine, to jest pretežito prema građanima Srbije, a građani srpske nacionalne manjine se poistovjećuju sa Republikom Srbijom, iako neki jednostavno vjerojatno tamo nikad nisu ni bili, ali to im je znak jednakosti. Još na kraju da...